Darko Cvjetić. Izrada citre. Nikoli su zbog raka u grlu morali prvo zračiti, a potom i odstraniti glasnice, glasne žice, da bi spriječili metastaze na mozak. Mjesecima nije govorio i nabavili su mu aparat koji je prislanjao na opustjelo grkljansko mjesto i preko mikrofona i zvučnika krkljao o svačemu. Teško slušljivi i razumljivi Nikolini krkljaji iz vrata bez žica, poput golovrate gitare. Om je izvor svega postojanja koje dolazi od vibracija, od zvuka. Pišu The Beatles u fusnoti uz pjesmu Across the Universe, Jai Guru Deva Om. Nikolin se Om smanjio na pištanje. Tiho, sve tiše, sve hrapavije i hrapavije, do konačnog umiruća. Kad god naiđe kakav pust vrat, preostao i napušten aparat se uzbruji, kao da je Nikola svoje sitno krkljane molitve ušaptao u njega na čuvanje.